Sagledavši mikrokozmos Dubrovačkog 19. stoljeća, usprkos pretežitim historiografskim i književno-povijesnim odrednicama, kako je to samo razdoblje sutona i polaganog umiranja nakon pada Republike, ipak je Dubrovnik sa svojim predstavnicima imao snage da duhovnim sadržajima, kulturnim i književnim nastojanjima osigura jedinstveno mjesto u hrvatskoj povijesti i književnosti i omogućio toliko potreban kontinuitet primanja i davanja. Svakako veliki doprinos takvoj suvremenoj recepciji Dubrovačkog 19. vijeka svojim plodnim djelovanjem omogućio je upravo Medo Pucić. Pucićeva je djelatnost bila vrlo raznovrsna i obilna. Bio je pjesnik, prevoditelj, sakupljač narodnih pjesama, književni kritik, povjesničar, antologičar, publicist i političar. Svojim predanim radom značajno je obogatio dubrovačku i hrvatsku književnost, književnu povijest i historiografiju. Orsato Poca, ili kako je sam pohrvatio svoje ime Medo Pucić, pripadnik je ugledne dubrovačke vlastelinske obitelji koja je u 19. stoljeću dočekala jedno razdoblje sumraka, sutona dubrovačke slobode uz koju su bili jako vezani. I taj žal, nikad prežaljeni za ugaslom slobodom, baštinio je Medo Pucić kao svoj svjetonazor i on je u potpunosti odredio svo njegovo kasnije djelovanje. A njegov opus bio je iznimno raznorodan, bogat i plodan. Pucić je bio političar, publicist, književnik, pjesnik, skupljač narodnih pjesama, antologičar, kritičar, tako da je njegovo mjesto u povijesti, književnosti i uopće u kulturi, historiografiji, ne samo Dubrovnika nego i Hrvatske, vrlo značajno. Po uzoru na svoje slavne sugrađane bio je vrhunski obrazovan intelektualac koji je govorio nekoliko svjetskih jezika, francuski, italijanski govorio kao materini, latinski isto tako, a kako piše njegov biograf Bersa, i njemački i engleski je lijepo razumijevao. Njegov dom bila je Europa, putovao je, školovanje je počeo u Veneciji, nastavio u Padovi pa u Beču, kasnije dio godine provodio u Parizu, boravio je i u Rusiji i vrlo rano je počeo djelovati kao kulturni radnik i kao književnik. Zajedno sa svojim prijateljem iz studentskih dana Ivanom Augustom Kaznačićem javio se u talijanskom tisku u serijom eseja Studi degli Slavi, studija o Slavenima, i njihova namjera bila je, kako su sami rekli, da nas svijet upozna, dakle upozoriti Italiju i ostalu Europu na doprinos slavenske kulture i slavenskih naroda u njenom razvoju. U književnosti se javio svojom prvom ljubavnom pjesmom već kao 19-godišnjak i ona je bila posvećena njegovoj tajanstvenoj Lauri, djevojci M, nikad nije otkrio njeno ime. Kasnije se istoj svojoj inspiraciji obratio i u sljedeće dvije pjesme i nastavio je zapravo kasnije pisati ljubavnu poeziju. A kad je Ljudevit Gaj prvi put posjetio Dubrovnik 1841. Isto tako je Medo bio 20-godišnjak i bio mu je najbolji domaćin. I među prvima je prihvatio Gajev program i njegove nazore o jeziku, a isto tako i skrb svih Iliraca vezanu uz stare rukopise dubrovačke književnosti i uopće za stariju dubrovačku književnost. Tako da je kasnije u prvom književnom časopisu na hrvatskom jeziku koji izlazi u Dubrovniku, Dubrovnik cvijet narodnog knjištva, odnosno književstva, upravo Pucić predstavio u rubrici koja se zove Staro književstvo. Napomenula bih da je to bio vrlo moderno koncipiran časopis koji je u prvom svom dijelu htio otrgnuti od zaborava i afirmirati stariju dubrovačku književnost, a u drugom su objavljivali djela recentnih autora i prijevode iz tad suvremenih djela iz europskih književnosti. I upravo u ta tri sveska, naime u prvom i trećem, Pucić je predstavio, odnosno objavio plandovanja Ivana Bunića Vučića, a u trećem dijelu izbor iz djela Marka Brujerovića, sina francuskog konzula koji je ostao u Dubrovniku i tako dobro naučio hrvatski i prigrlio hrvatski jezik, da Pucić kaže da taj Frančez govori puno bolje hrvatski od mnogih našjenaca.
Tako da je zapravo to bila ta ideja i lirizma i narodnjaštva kojoj je i Pucić pripadao posebice u ranom razdoblju svog djelovanja. Naime, svi Ilirci su prihvatili zapravo Dubrovnik kao uporište na neki način svog djelovanja. Svi su bili, kako Banac piše, raguzofili, a u dijelu raskošnog baroknog dubrovačkog pjesnika Ivana Gundulića zapravo vidjeli su kralja hrvatskog pjesništva, što je zapravo vidljivo i na platnu Vlaha Bukovca, gdje prikazuje zapravo Gundulića kojemu Europa u liku prekrasne djevojke stavlja lovorov vijenac, a redom mu se klanjaju svi Ilirci od Gaja, Mažuranića, Preradovića, Kukuljevića, Sakcinskog. Dakle, to je ta ideja i ta suradnja zapravo i kulturna osovina Dubrovnik-Zagreb koja je zapravo bila prisutna u ilirizmu. Za njegovo formiranje bilo je značajno njegovo školovanje koje je započeo u Italiji, kasnije nastavio u Beču. Naime, sudbonosan za Pucića bio je susret sa velikim poljskim pjesnikom Adamom Mickiewiczem. Prijateljstvo sa poljskim bardom ostavilo je veliki trag u Puciću. On ga je smatrao estetičko-poetičkim uzorom. Širina i koncepcija Mickiewicza, njegov mesijanizam, njegova racionalistički shvaćeno poimanje svijeta onako kako ga je Bog stvorio, ideja prožimanja slavenstva i uopće ta načela humaniteta, ta ideja domoljublja koja je sljubljena sa univerzalnim čovjekoljubljem, sve je to pridonijelo koncepciji Pucićeva shvaćanja širine i uzajamnosti slavenstva na vrlo širokom prostoru, kako on kaže u svojoj pjesmi posvećenoj Mickiewiczu, kojeg je susreo u Rimu, Burne 1848. godine, da zapravo doživljava veliki slavenski prostor od Dubrovnika Bijelog do Krakova. Iste te godine susreće Pucić se na Danteovom grobu, pita hoće li uspjeti ideje ili rizma kojima se tako oduševljeno predao, a godinu kasnije žuri u Zagreb da bi se stavio u službu Jelačića Bana, koji je percipiran kao nositelj nacionalnog jedinstva i sloge, i on će otprilike parafraziran reći: kad čuh ime tvoje u Hrvatsku, mah pohitah, maču tvome pridružiti gusle svoje. Dakle, on se želi staviti u službu i pod zaštitu Jelačića Bana. Međutim, kad je Ban Jelačić počeo voditi austrofilsku politiku, a Pucić, naravno, kao i većina dubrovačke vlastele, nakon onog početnog šoka i ulaska Napoleonove vojske u Dubrovnik, su zapravo upravo Austriju doživjeli kao grobara njihove stogodišnje slobode koja se zapravo više nikad neće vratiti u obliku koju su je imali, i naravno razočaran nakon toga napušta Zagreb i dolazi u Dubrovnik. Pucić se tijekom cijelog svog života zalagao za slobodu i prosperitet svoje uže domovine, a potom je uvijek mislio na Dubrovnik. Ali isto tako je tijekom čitavog svog djelovanja ostao pravi dubrovački vlastelin, aristokrat kod kojeg je uvijek bio nazočan taj žal za slobodom. I tome je posvetio svoje životno djelo Cvijeta, pjesničku pripovijest, kako je on sam definira, na kojoj je dugo radio, 8 godina. Počeo je pisati 1846. a objavljena je u Beču 1854. I moram priznati da je recentna kritika vrlo nekritički hvalila to djelo. Držali su je neumrlom pjesničkom slavom, iako kad danas čitamo Pucićevu Cvijetu, onda svakako uočavamo brojne nedostatke, njenu kompozicijsku neujednačenost. Međutim, vidljivo je da je zapravo tu kroz priču o nesretnoj sudbini, nesretnoj ljubavi djevojke Cvijete, koja se zaljubila u pripadnika neprijateljske vojske, dakle poljskog časnika Kazimira, koji dolazi sa Napoleonovom vojskom, dakle vojnika čija je vojska dokinula Dubrovačku republiku, prati ga preobučena u muškarca na bojište u
Župu i Konavle i naravno on pogiba, ona se vraća u grad osramoćena i izopćena, ali kroz tu zapravo romantičarsku priču o ljubavi s preprekama, o nemogućoj ljubavi, Pucić je zapravo pisao i o svojoj intimnoj drami, o sumraku jednog svijeta koji nestaje. Jedno razdoblje svog života Pucić provodi u Beogradu i tih 6 beogradskih godina koje on proveo kao odgajatelj malodobnog budućeg vladara Srbije Milana Obrenovića je dosta kontroverzno i tu postoje različiti podaci, vrlo često iskarikirani zapisi njegovih protivnika. Naime, od 1868. do 1874. boravi Pucić na Obrenovićevom dvoru na preporuku biskupa Štrosmajera, koji je želio da budući vladar Srbije ima jednu široku humanističku slavensku naobrazbu. I u svakom slučaju za to vrijeme Pucić se bavio dubrovačkom historiografijom, bio je aktivan, radio je na svojim tekstovima. Međutim, činjenica je da je iz dosad nedovoljno razjašnjenih razloga njemu boravak u Beogradu bio zabranjen. I on je otišao razočaran iz Beograda i sam je u pismu Jovanu Ristiću napisao da sigurno više nikad neće napisati ni jednu pjesmu posvećenu Srbiji, a pisao je u jednom razdoblju svog života, ako ga i bude srbila ruka i da će se, i da se u Srbiju, mada će Jamačno i dalje ljubiti, nikad više neće vratiti. A srpski povjesničari književnosti isto tako su pisali da je Pucić doživio sličnu sudbinu kao jedan drugi Dubrovčanin, Lujo Vojnović, koji isto tako proveo jedno vrijeme na Beogradskom dvoru kao odgajatelj Aleksandra Karađorđevića. Tako da se zapravo razočaran Pucić vratio u Dubrovnik, a na putu je svratio Đakovo kod biskupa Štrosmajera, jer su dijelili isto razočaranje aktualnim prilikama. Naime, kad je kasnije njegov učenik, postavši vladar, počeo provoditi velikosrpsku politiku, a pogotovo kad se nakon Berlinskog kongresa okrenuo Austriji, razumljivo je veliko Pucićevo razočaranje. Tijekom 40. godina Pucićevo djelovanje nije bilo u suprotnosti s ilirskim težnjama i hrvatskim preporodnim nastojanjima. Te kasnije, u ranim 60. Pucić se osamljuje i udaljava od Zagreba. U kontekstu političkih događanja koje određuju antiaustrijsko raspoloženje, u Dubrovniku se među ilircima preporoditeljima stvorio uski krug intelektualaca koji prihvaćaju učenje Vuka Stefanovića Karadžića, njegove jezične teze srpstvo uz nadodanu povijesnu argumentaciju. Uporišta Pucićeva srbo-katoličkog opredjeljenja bila su učenja Jana Kolara, njegova klasifikacija Slavena i Šafarikova jezična podjela, on je naime sveo Hrvate na 801.000 kajkavaca i čakavaca, a glavni povijesni izvor bio mu je Konstantin Porfirogenet. Pucić je uz Matiju Bana začetnik te ideologije. U kasnim svojim radovima Pucić sve više izražava sumnju u hrvatsku nacionalnost i naglašava srpstvo Dubrovnika i Dalmacije, ali i vrijeme je pokazalo da srbokatolička ideja nije mogla zaživjeti kao nacionalna ideologija zbog nedovoljnog broja pristaša, jer i Medov brat Niko Veliki Pucić i njegov prijatelj studentskih dana s kojima zajedno ulazi zapravo u književnost su ostali dosljedni na liniji hrvatske nacionalne misli. Medo Pucić bio je iskreni i aktivni pristaša Narodne stranke koji se gorljivo zalaže za ujedinjenje Dubrovnika i Dalmacije s Hrvatskom, o čemu svjedoče njegovi brojni publicistički i politički tekstovi. U tadašnjem hrvatskom programu koji je tražio povratak starih političkih prava hrvatskih, vidio je Pucić spas svoje uže domovine. Kroz svekoliko svoje djelovanje u različitim granama i razdobljima njegova života, iskreno je i snažno nastojao pridonijeti boljitku grada.